Teško je naći prave riječi da se iskaže sva naša tuga, bol i ogorčenost koju osjećamo u ovom momentu. Prije svega, ovo je nenadogradiv gubitak za porodice poginulih kolega, za njihove roditelje, supruge i njihovu djecu. Ovo je ogroman gubitak i za upravu policije, u čijim redovima su Adis i Davor, kao dugogodišnji iskusni, časni i pošteni radnici, davali maksimalni doprinos obavljajući poslove i zadatke uvijek predano i sa najvišim stepenom odgovornosti. Ovo je isto tako i veliki gubitak za grad Sarajevo, kanton i državu Bosnu i Hercegovinu. U svojstvu njihovog rukovodioca, dužnost mi je zahvaliti se na njihovom ličnom doprinosu i ljudskim vrlinama koje su utkali u 4. policijsku upravu ovog ministarstva. Nemjerljiva je vrijednost tragova koje su kroz odgovoran, požrtvovan i profesionalan rad Davor i Adis ostavili iza sebe. Davor i Adis su prije svega bili dobri ljudi, posvećeni svojim porodicama i odani svojoj državi Bosni i Hercegovini, Sarajevu, u kojem su živjeli i radili, i policijskoj službi koju su toliko voljeli. More tuge, bola, ali bijesa, gorčine i breze. Tužni smo i bolni što se opraštamo dva ljudska bića, dvojice ljudina, dva uzorna policajca, prije svega dva dobra i primjerena sina, dva muža i oca, brata, rođaka, prijatelja i dvojice kolega za koje je, nakon svega što smo čuli i sa njima doživjeli, nemoguće pronaći adekvatne riječi kojima bi ih uspjeli u potpunosti opisati. Bijes, gorčinu i prezir osjećamo zbog načina na koji su napustili ovaj prolazni svijet. Radili su, pošteno, iskreno. Nijednom momenta nisam imao problema s tim mojim svojim momcima. Da li to bilo hladno, da li toplo, da li bilo teško, da li lahko. Radili su svoj zadatak. Kad sam prije par godina isto za kolegu Pivodića pričali, učestvovao u svemu tome, mislio sam da se nikada više neće ponoviti ovaj natpis, da se ne ponovi. Molim nas sviju zajedno da pokušamo da nam se više to ne ponavlja,